bez prijatelja nema ništa i mislim da sve ono što su rekli da stoji na mjestu, pogotovo što sve ono što smo radili u interesu. Jeste dobro? Pa ne, ali svi smo živi, znate. Samo smo živi i to je sve. A gledajte šta smo doživjeli. Gradovi. Što su gradovi? Samo mjesta na kojima žive ljudi. Ljudi koji rade, ljudi koji imaju potrebu za uslugom i proizvodom. Samo ako se na tom mjestu razmjenjuju dobra, stvara dodana vrijednost, rađaju nove generacije, živi život kulture, progresa i mira, gradovi su. Jesu li baš ovi gradovi, tako snažno pogođeni potresom 29. prosinca 2020. godine, imali kroz svoju dugu povijest priliku biti upravo takvima? Tako duga povijest snažnih obrtničkih gradova, gradova bedema obrane europske civilizacije, gradova s potencijalom, nemilosrdno nešteđenim nedaćama kroz dugu njihovu povijest. Gledajući stoljećima unatrag, na križištima važnih puteva, plodnim obalama rijeka, susreću se poljodjelci razmjenjujući višak dobra, s majstorima koji kuju, potkivaju, izrađuju posuđe, oruđe, oružje, od kože čine odjeću, tkaju, zlatno zrnje u brašno za kruh naš svagdanji pretvaraju, hranu prerađuju, nastanjuju se čekajući poljodjelce za robnu razmjenu, kuju novac, utvrđujući se za obranu od napada neprijatelja, štiteći vlastite, trgovačke i putnika namjernika interese. Odupiru se brojnim ratovima, izgrađuju, razvijaju se, školuju, žive kulturu, prenose znanje mlađim naraštajima, slave život urbanog života, uzdižući se i padajući i opet uzdižući. Od pradavnih vremena obrti su činili temelj ekonomije na našim prostorima, dobivajući sve više na značaju, gradeći svoje organizacije i institucije, držeći se zajedno kroz svoju bogatu, ali i bremenitu povijest. U gradovima, tako teško pogođenim potresom, bilo je djelatnosti koje su se vršile više tisuća godina i nisu ih zaustavili ratovi, a stale su u samo pola minute tog 29. prosinca 2020. godine. I ustaju ponovo, otresajući prašinu s radnih odijela, skupljajući svoj alat, slažući ponove cigle svojih radionica, u stisnutim šakama čuvajući spremnu vještinu svog zanata i krenut će ponovo raditi i živjeti za vaše potrebe. Zato ostanite s njima. Poziv Hrvatske obrtničke komore, točnije Violete Jelić, zatekao me na veoma sličnim poslovima koje sam tada radio. Naime, fotografirao sam štetu nastale zbog potresa na objektima od posebne kulturne važnosti. Cijela priča je počela znači sa nekakvom, da kažem, idejom i nekakvom krilaticom kako objediniti tu cijeli jedan projekat. Glavna priča je bila mi obrtnici ostajemo u našim gradovima, ali također želimo da i vi, naši sugrađani, ostanete ovdje jer bez vas ne bi bilo ni nas. To je bila jedna jako dobra ideja, međutim ja sam već unaprijed znao na koji način to treba napraviti,
jer otprilike nekakvih 2 do 3 tjedna ranije sam naišao na Katarinu, šeficu pekarne Odra, gdje je izvlačila stvari koje su bile u tom prostoru i naravno taj prostor je nastradao od samoga potresa. To je upravo ova fotografija ovdje koju vidite. Nismo puno razmišljali kako i šta na koji način napraviti. Jednostavno u ta nekakva 2 tjedna fotografiranja zamolili smo obrtnike iz Siska, Petrinje i Gline da izađu pred svoje objekte gdje su do tada radili. Neki su bili uništeni, neki nisu, neki na pola. I oni su, evo da kažem na nekakav način, pozirali ispred svojih objekata gdje su nekada radili. Tako da, evo, nastalo je 25 fotografija koje možete vidjeti na ovoj virtualnoj izložbi. Drage dame i gospodo, zaljubljenici u obrtništvo diljem svijeta, neizmjerno vam se zahvaljujemo što ste nam se pridružili putem video linka na ovu našu virtualnu donacijsku izložbu. A sada prođimo zajedno kroz izložbu. Točno nakon 5 mjeseci od strašnog potresa koji smo svi doživjeli, još uvijek se intenzivno radi, ali pomaci su mali. Naši obrtnici prvi su uskočili u redove volontera i pomagali građanstvu da se spasi sve što je bilo moguće. Od izvlačenja stvari iz ruševina kao i pokrivanja krovova, da se spasi imovina koliko je to moguće. Tako pomažući zapravo su ostali zadnji u redu da i oni dobiju pomoć. Puno je onih koji su ostali bez svega, ali najgore će biti ako ostanu bez svojih klijenata, jer bez njih ni obrtnici ne vide smisao ostati. Zato ostanite s nama. Tog 29. prosinca u par sekundi ja i svi moji obrtnici, moji sugrađani ostali smo bez svega. Ja sam osobno ostala bez 2 poslovna prostora i ni ja, niti moji djelatnici više nisu imali kud doći na posao. Tad je krenula evakuacija bolnice, krenula je kuhanje za 1000 ljudi, kao što sam spomenula. Sve je krenulo, valjalo je pomoć ljudima oko nas i kompletno našem gradu. Iza toga, nakon možda nekakvih 10-15 dana, shvatila sam da život ide dalje, da mi moramo svi zarađivati, da moramo raditi i da nema od žalovanja ništa.
Doslovce sam jednu večer, snijeg je padao jako taj dan, tražila sam prostore po mraku i gledala u tuđe prostore koliko su velike i da li ih ja mogu iznajmiti u tom trenutku. Jer sam shvatila da moji radnici i ja moramo negdje zaraditi naše plaće. Tako sam došla u ovaj prostor uz pomoć dobrih ljudi, mojih prijatelja, obrtnika. Puno sam ga laganije obnovila jer svi su mi uskočili u pomoć. Dakle, želim samo poručiti, sve se može. I poruka u biti moja je svim ljudima, ljudi vratite se, ostanite s nama, mi svi ne postojimo ovdje bez vas. Obrtnici ovog kraja su ljudi koji su nebrojeno puta prkosili čak i sami sebi. Ljudi koji se nisu okretali unatrag, koji i danas liježu i bude se sa obvezama, koji svakodnevno stvaraju nove vrijednosti. Obrtnici sa svojim djelovanjem doprinosili su razvoju društva, povećanju standarda čitave zajednice, svojom žilavošću odjeljevali izazovima i svoju sredinu činili civiliziranom, radišnom i mislećom Europom. Ostaćemo ponosni i dalje i ponovo se uzdići. Ostanite uz nas jer jedinstvo je moć. Obrtnici su dio svog života, svojega znanja ugradili u zgrade, u trgove. Zajedno sa svim stanovnicima činili su dušu jednoga grada. A onda u trenu ovakvim potresom nestane sve. I dogodi se čudo. Zajedništvo, obrtničko zajedništvo, izašli smo na ulice, izašli smo na krovove i pomogli svima. Vjerujem da ćemo zajedno sa vama, dragi prijatelji, ponovo izgraditi i zgrade i trgove, ali bez vas tu neće biti života. Pomognite nam da mi pomognemo vama da stvorimo bolje sutra za sve nas. Ostanite s nama. Ostat ćemo i dići glave ponovo. Svaka i najmanja donacija dokaz je da ste uz nas i da Glina, Petrinja i Sisak trebaju ostati gradovima koji žive. Aplikacija Thank You omogućava vam jednostavnu uplatu donacije. Odrecite se jednog sladoleda kako bi otvorili slastičarnice u Glini, Petrinji i Sisku. Ukoliko želite kupiti umjetničku fotografiju, pošaljite svoj iskaz interesa na e-mail adresu uo.sisak@hok.hr. Navedite broj fotografije i podatke za dostavu. Cijena jedne fotografije je 50 € plus troškovi poštarine.
Sredstva prikupljena ovom virtualnom izložbom bit će uložena u oživljavanje obrtništva kao temelja gospodarstva ovih povijesnih gradova. Ostanite s nama.